Irmić! Ajde, sjedi, Bona, šta se okipila? Iz čitaone, ha? Baš sam nešto sad čitala Turgenjeva i nešto sam razmišljala da možda... Joj, pusti Turgenjeva, vidi moje čizme na obednici. Kaže da gori. Gori. I, šta kažeš? Baš si. Šta, Bona, lijepa, pa top su! Dobar dan. E, ovako, može mene isto, molim te. Može. Može mi meni kad sve ću tu. Može za vas? Neće vam ništa. Prijedno. Joj, nisam zaboravila sam treža, sutra idem na geliranje. Ozbiljno, sad ću vidjeti kada sam ja novila kupla, zaboravila sam skroz. Novila? Novi. Ajme meni, što je li? Gledaj, kaj njasi? Predivno, tu me i boli. No, da, naravno. Odlično, hoćeš mi dati probu? Može, može. Odlično. Meni je znači odlično, vjerujem. Ej, oko! Može samo na plast, molim. Ne, jaču, nema šans. Neka jaču. Ti si prošli put. Ne dolazi u obzir. Izvoli. Imate li šta si? I nemam ti ja stvar. Ja znam kako ću vam, ali tek mi je počela smjena. Imate li makar dvije, makar imate li vi? Nemam mi ništa, imam sitno. Ništa si, ništa. Ne. Jo, hvala vam, spasla sam, nemaš pojma koliko. Jel, kako mi je dobra kamera? Pretora. Fakat nijedna ne valja. Ajme, očajne smo. Ništa, hajmo ponovo. Možeš, hajde. Selfie time, Irmić! Hajmo! Hej, ti ti! O, tamo, molim te, bolje svjetlost. Please, thanks. Joj, bio sam u teretani, radio sam sva... Oj, sve me živo, boli one bučice, bench. Joj, baš sam i noge radio, boli mi jako. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, daćete meni jednu veliku s mlijekom i senzaciju. Ako imate slučajno one novi okusne meta i... Kivan. Za vas. Meni ćeš, brate, onu flaširanu vodu i daj mi onu moju... Sa hladnim mlijekom, mala. Ali nemoj da bude da uša dopala, ono znaš kako voli. Znači, vama velika s mlijekom senzacije Kivano, a za vas mala kava s mlijekom i hlašenim. Hladnim mlijekom. Dobro, nedobro. Nedobro. Vidim? I to kuk. Tako ti bleja teretanaj. Ej, ljubav, šta je bilo? Sprži se! Te bilo će nam donio sa toplijim mlijekom. Majde, bilo, pa kava ko kava, popiš šta? Jes, kava ko kava nije mlijeko ko mlijeko. Brate! Izvolite, ali naš nije uredio. Šta sam malo prije naručio? Malo kao s hladnim mlijekom. S hladnim? Šta si ti donio? Kapućino? Neku hapću za bebe, prisaja beba. Izvinite, ali napravit ću vam ovu kavu. Nijem danas nikakvi dan. Ma daj, voli me briga za tvoj dan. Ti se ovdje konobar i moraš dojeti ono što ja tražim. Red, gospodine, nije problem, dobit ćete na uvijek. Ajde, pamijet tu glavu. Ćo, što ne mogu biti seljaka sa srednjom školom i... Ma joj, ljubavi, pa nije on seljak, baš je mamak bio pristojan. Mislim, izvinuti se, znaš, svi mi imamo loših dana. Ma daj, znaš ti gdje je konobar u mjesto. Nema šanse, znači, ja ću obnovit godinu. Neću položit. Da će biti gotovo. Gotovo. Nemoj platit. Ima vala puno. A moš ti to. Da će biti s Bogom primo. S Bogom more. Duša. Oseko. S Bogom živom da ja volem. Oće Bogu. Ja ne mogu ovu. Što plaćeš? Obnam, imam godinu Irmić. Ma da, ne zezam, ja sam mrtva ozbiljna, ne zezam se.
Što je najgore. Kad je ispit? Sutra. Tačno za 12 sati, 36 minuta, evo sad 35 minuta. A ja ćeš vremena da spremiš. Pa vidi, nema vremena. Nema, kako ću ga imat? Moje vrijeme je davno isteklo. Za uvijek. Curkice, curkice, oprostite što vas napuštam, ali ja imam termin u salariju. Divno. Ajde, čujemo se. Ne znam. Hajmo. Šta ono, hajmo, dječano? Hajmo da spremam. Na kako ću 6 romana, ja ništa nisam pročitala, hajda sam barina, ništa. Fino, evo koristit ćemo moje bilješke, bilješke sa predavanje. Tvoje bilješke? Ja, hajmo. Što je bilo? Ma sad su me tu pre sebe pretukli. Sad me boli. Mobitel na čajnji, sad su mi uzeli. Gdje? Ovdje? Ma tu ispred. Kad je prije, koliko je to bilo? A malo prije. Pa je zvao policiju? Ma jok, nema potrebe. Vidim, a? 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 Dobro. Pa da je, jes dobro, ćemo hitno zvati. Ma nema potrebe. Kako nema potrebe, vidiš koliko je to? Možeš ti meni svoj telefon možda dat. Ovo nije problem. Hvala ti. Javi se. Javi se. Ja ništa. Nijavi. Nijavi se. Hvala ti. Ništa, ne znam, ja bi na tvojom mjestu ipak policiji prijavio, možda kamera imaju. Ma jok, ne treba, gotovo je to sve. Nije. Gotovo. Vidim. Nemo. Brate, kako se ti ono zoveš? Ivan. Hvala ti, Ivane, na ovo. Ništa, nema na čaj. Strah je glavni izvor predrasude i jedan od glavnih izvora okrutnosti. Vaše su pretpostavke prozori kroz koje gledate na svijet. Operite ih ponekad, inače svjetlo nikad neće ući. Čemu nam bogatstvo ako svaki put zbog njega možemo izgubiti glavu? Obilje ne umanjuje ljudske brige i ne tješi ljudsko srce. Nisi živio danas dok nisi učinio nešto za nekoga tko ti nikada ne može uzvratiti. Nije dovoljno živjeti. Trebamo biti odlučni u tome da živimo za nešto. Mogu li sugerirati da to stvara radost drugima? Dijelimo ono što imamo za boljitak ljudske vrste, donoseći izgubljene nade i ljubav usamljenima. Neka odjeh vaših stopala rasprši zrake nade u srcu beznađa i pojavi se kao pomoć nemoćnima.